Tiho se spušta sveta noć, u kućama svjetlo se pale, s nebom se spuštaju snježne pahulicama. Na ulicama pada neki snijeg, na jelama pale se svijeće i ljudi se razdaju, jela bliste, čuje se dječja pjesma sreće. Baka je u kuhinji, radi moj najdraži kolač. Što? Nećete doći na vrijeme? Jako mi je žao. Božić bez vas neće biti pravi. Taj snijeg, uvijek sam ga voljela, a vidiš što mi je sada napravio? Snježna mećava, djevojke, što mi je to? Pa nećete se vada posvađati kao one dvije kapice na kuvečer. Upropastila su cijelu kišu i to zbog običnog pljuska kojih nije htio. Zašto smo mi zapravo baš tu pale? Zar mi ti nisi čula? Nečuveno, pere li tko od vas suše? Ja još nisam čula zašto smo mi ovdje pale. Zar nismo mogli negdje na brežuljak? Uvijek će nas odmah pregaziti. Djevojke, znači jedino sam ja čula Mariju. Mariju? Čudno. Gledam ove tučke sapunice, ali za Mariju još nisam čula. Da nisam ipak nekakvu epizodu preskočila? Ma
Ma ne, Marija je djevojčica koja živi u ovoj tu kući. Poslušajte, Marijini roditelji za banju večer trebali su se vratiti kući s puta, ali zrakoplovi ne lete zbog velike snježne oluje. To je već problem, trebali bismo nešto poduzeti da je razveselimo. I što sada? Vratiti se ne možemo, snijeg bi se strašno naljutio. O da, ja sam zbrisala kad smo učili strane svijeta. Skoro je pozelenio od muke. Znam, napravimo je Snjegovića. Kad će se probuditi, lijepo će se iznenaditi. Može, cure, na posao. Don't cry, snowman, not in front of me. Won't catch your tears if you can't catch me, darling. If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. I thought the Lord water can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my home for all seasons. So come on, let's go below zero and hide from the sun. I love you forever, and we'll have some fun. Yes, let's see the North Pole and live happily. Please don't cry, don't tears, now it's Christmas, baby. My snowman and me. My snowman and me, baby. Snješka mi je ime, ponosi se time, kada krene zima, snijega svuda ima, pakulje me rade, remen gdje ograde, ako voliš Snješka, sve će ti se smješka. Malo sam zaspala, neka, i onako mi je tako dosadno. Što? Moram ovo vidjeti. Otkud si se ti tu stvorio? Mogla bi se kladiti da malo prije nisi bio ovdje. Kak Marija, lijepo si Snješka napravila. Nisam ja, sam se tu stvorio. Ne, moj tako, ja baš volim snijeg. Sjećaš li se kako smo se jučer dobro zabavili, grudali smo se. Da, grudali smo se i razbile smo ludom prozor. Djevojke, pripazite drugi put. Idemo se grudati, pazit ćemo na prozore. Frosty the snowman was a jolly, happy soul, with a corncob pipe and a button nose and two eyes made out of coal. Frosty the snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old silk hat they found. When they placed it on his head, he began to dance around. Marija, pa što ti? Što se dogodilo? Sigurno nije ništa što mi ne znamo riješiti. Ne može se, ne može se popraviti. Nitko mi ne može pomoći. Nitko. Ma daj, nema toga što mi ne znamo riješiti. Samo ti nama sve lijepo ispričaj. Brzo unutra.
Ništa. Snjegović nije pomogao. Gruda mi nije pomogao, pa što ćemo sada? Pa povešćemo na zabavu malo plesa i kolačića. Dosta. Samo one do zabave. Zar ste se boravila zašto smo se baš ovdje spustile? Nismo, pretjerali smo, istina. Pitanje je što ćemo sada učiniti. Djevojke. Povešćemo je na zabavu malo plesa i kolačića. To ne bi ništa riješilo. Djevojke, imam rješenje. Pozovemo gospodina Leda i gospodina Snijega. Možda oni mogu pomoći Mariji. Može. Idemo brzo poslati poruku. Bedni, jesmo li na pravo mjesto došli? Ko zna, dragi moji prijatelju, kako su nam pahuljice opisale put, mogli bismo biti u Japanu. Jedino je sigurno da nismo u pustinji. Prestrašna smo tako putovanja. Jedna fotelja bi mi dobro došla. No, prijatelju, još je puno zima pred nama. Gdje ste problemice male? Zašto tebe vole? Dođite, Lane, dođite. Znate, ovako je bilo. Marija je djevojčica koja živi u ovoj tu kući. Marijini roditelji za bajnu večer trebali su se vratiti kući s puta. Ali tamo ste, gospodine Snježe, poslali puno pahuljica. Sve ste zaledili. I zrakoplovi ne voze. Marija je jako žalosna, a danas je Badnjak. Pa smo mislili ako biste možda mogli malo prestati padati. A još bi komandirale. A mladost i strane zvijeta još niste naučile. No, dragi prijatelju, možda su u pravu, žele dobro, a i vama bi dobro došao odmor. Dostavimo malo pahulje i odgledimo sve. Ne znaju za snijeg i pješčani šale, da
hladnjak. I onako ja najviše volim kad si zatvorim zračne luke. Nikom se nikomu ne žuri. Hvala djevojke što ste me saslušali, ali i danas sam tako tužna. Hajde, više sila, doći će sutra i sve će biti super. Lea, idemo brzo, idemo okititi bor i pojesti kolaciju, naravno. Nisam znala da ćete doći. Kćeri naša, da bilo je to pravo čudo. Odjeli mi presto paliti snijeg. Visto je da ste vi ovdje. Idemo pojesti kolače i okititi bor. Tako su male pahuljice pomogle djevojčici da je ovaj dan protekne u miru, sreći, okružena svojom obitelji. Ona naravno nikada nije saznala zašto je tako odjednom prestao padati snijeg i zašto su prestali puhati ljuti vjetrovi. No možda jednoga dana među milijunima pahulja ugleda baš te, možda je baš sletene obraz. Možda ih i vi negdje vidite. A kada ruja iznenada stane, možda se upravo tada gospodin snijeg odmara i liječi svoju nebu, a gospodin led sprema novu zabavu, pokušavajući zadiviti gospođu Mrazić. Možda, no jedno sigurno. I veliki mali vole od blagosti dana. Čestitam Božić i sretna nova godina. Sanjam da, ono čapne